Moje koncept je da se trebamo intenzivnije baviti problemima ilegalnih odlagališta otpada. Stoga predlažem da uvedemo nove mjere kako da očistimo otpad iz okoliša, ali također da uvedemo i mjere kako on ne bi ovdje mogao dolaziti. Postavljanje kamera, bolja oprema komunalnih redara i druge mjere koje se mogu staviti osim kazni plus edukacija trebali bi zapravo riješiti ovaj problem. Preko je 9000 ovakvih lokacija na području grada Zagreba, posebice na obodima naselja. Ljudi nažalost još uvijek bacaju smeće na ovaj način u prirodu.